Mjenjačnica Binance i Visa kartica. Ljubav je gotova u 12. mjesecu. Nema više, međutim, koja je alternativa? Koja je sljedeća kartica koju ćete koristiti? Vraćamo se za 9 sekundi. Pozdrav svima! Ako pratite kriptovalute i kripto teme da zapratite ovaj kanal, pravo je vrijeme, kao što sam rekao na početku, Binance je već objavio veliku vijest, veliku negativnu vijest. U 12. mjesecu Binance kartica koja je odgojila generacije, nećemo reći generacije jer nije baš toliko puno godina prošlo, ali kartica koja je milijune ljudi profilirala svih ovih godina koji su trošili svoje kriptovalute u realnom životu, u dućanima, peglali karticu, kupovali online i uvijek plaćali sa Binance karticom, to će biti sada u ladicama povijesti. Ja vjerujem da će Binance kao jedna velika kompanija u doglednoj budućnosti definitivno objaviti neku novu karticu, neko novo partnerstvo i da neće to ostati vječno. Međutim, sad je tako kako je i mnogi se pitaju koja je ta sljedeća? Izbor je velik. Mnoge mjenjačnice to nude, ja sam već rekao i neki novčanici, međutim ovdje ćemo se baviti isključivo sa mjenjačnicom koja će to omogućiti i koja to omogućuje. Isto tako za vas koji ne volite držati sredstva na mjenjačnicama, a želite plaćati vizom, a da vam sredstva idu sa vašeg novčanika. Novčanik Tangem 2/0 koji se pojavio u prodaji napokon, tako da ako slučajno želite svoje kriptovalute čuvati na novčaniku, a plaćati sa Tangem vizom, što će biti uskoro moguće, onda možete naručiti Tangem 2/0 za 10% popusta. Obavezno koristite kod kriptoteme ili za 10% popusta. Link vam je u opisu dolje. Međutim, ja idem baciti džir na Bybit. Zato smo mi nedavno kopali po Bybitu i mnogi ovdje sa naših prostora su rekli da ne mogu napraviti karticu, da ih ne mogu naručiti tako. Ja kažem, ajmo, idemo opet iz početka, proći cijeli proces, idemo da vidimo kako se to radi, gdje trebamo kliknuti, koje su zamke i tako dalje. Tako da evo nas na Bybit, ako nemate nalog na Bybit, jedna od top 10 svjetskih mjenjačnica, nalog za mjenjačnicu Bybit možete napraviti preko linka u opisu ovog videa, a mi idemo ovdje kliknuti na Finance. Kad smo otišli na Finance, ovdje imamo opciju Card, znači kartica. Kliknemo na karticu i sljedeći korak je, evo nas, tu smo, da vidimo sad šta nas nudi, gdje nas vodi, znači rewards, no fast, spend crypto, instantno i globalno, to nas ne zanima. Larvar fee, odlično, ali to nas sad ne zanima. Kako djeluje, to nas isto sad ne zanima. Idemo naći kako zatražiti karticu. Evo je. Discover Bybit VIP card, privilegije, koje su privilegije, besplatna fizička kartica i tako dalje. Ajmo vidjeti. Ovdje imate opciju kako dobiti svoju Bybit karticu. Logirajte se, apply i možete trošiti kad je dobijete. Ajde, ja ću za ovu. Ova normalna kartica, da vidimo samo sekundu. Idemo kliknuti tu, gdje nas vodi. Moramo provjeriti u kojoj sam zemlji, kad kliknemo ovdje u kojoj smo zemlji. Sad ovdje vjerojatno nema Kroacija. Evo, ima Hrvatska. Provjerite u kojoj ste zemlji i piše da u Hrvatskoj nije moguća. Ko nas još gleda odavde? Ajmo vidjeti u Sloveniji. Slovenija, moguće. Evo, Slovenci, da znate, možete zatražiti. Idemo dalje. Bosna i Hercegovina, nije moguće. Srbija, nije moguće. U Makedoniji, nije moguće. Montenegro, Crna Gora, nije moguće. Znači, samo u Sloveniji. Da vidimo Njemačka. U Njemačkoj možete, znači vi koji gledate iz Njemačke možete, slobodno, bez ikakvih problema. Austrija, ajmo da vidimo vi u Austriji koji gledate, možete. Možete i vi u Austriji, možete. U Italiji možete, ima ili u Amerika, Australija, ima iseljenika po Australiji, Australija, možete i vi u Australiji, United States of America, u Americi ne možete. Tako da za sada imamo dva rješenja. Vi koji niste u ovim zemljama u kojima se može, vi ćete si nabaviti Tangem 2/0 ili ga već imate, pa ćete vi moći koristiti Visa karticu od Tangema, a da vam kriptovalute stoje na novčaniku. A vi koji želite napraviti u Sloveniji, u Njemačkoj, u Austriji, u tim zemljama plan B i na vrijeme dobiti vašu karticu u trenutku kad Binance to više ne bude mogao, eto, možete to napraviti na Bybitu. Linkovi su vam u opisu i za Tangem i za Bybit. Hvala vam lijepo.